gledatelji, dobran večer i dobrodošli u Otvoreno. O reformi jedinica lokalne uprave i samouprave u Hrvatskoj već se priča godinama, ali Hrvatska je i dalje zemlja sa 428 općina, 127 gradova plus 20 županija i grad Zagreb. Treba li postojeći sustav mijenjati i na koji način? Što bi donijela decentralizacija, što regionalizacija Hrvatske? Kakva je postizborna sudbina općina i županija Lijepe naše? Sva ta pitanja postavljam večeras mojim gostima ovdje u studiju. Pozdravljam najprije gospođu Marijanu Puljak, predsjednicu stranke Pametno. Dobar večer. S nama je i ministar Arsen Bauk, član Socijaldemokratske partije Hrvatske. Dobar večer. Dobar večer. Naš gost je i župan Virovitičko-podravski Tomislav Tolušić, član Hrvatske demokratske zajednice. Dobar večer i pozdrav svim gledateljima naše emisije. Dobar večer. S nama je i gospodin Radimir Čačić, predsjednik Narodne stranke Reformista. Dobar večer. A u našim studijima čekaju nas u Osijeku gospodin Josip Salapić iz HDSSB-a. Dobar večer. Dobar večer. A u pulskom studiju predsjednik IDS-a Boris Miletić. Dobar večer. Dobar večer. Na početku emisije svima jedno pitanje u zamolbu da budete kratki i fokusirate se po mogućnosti možda i na brojke. Kako bi, ako se bude pitalo SDP u budućnosti, trebala izgledati upravo Hrvatskoj? Što se tiče lokalne samouprave, naglasak će biti na redefiniranju ovlasti, a ne na broju jedinica lokalne samouprave. Županije? Isto vrijedi za županije, dakle jedinice regionalne samouprave na isti način. Na isti način. Ako se bude pitalo HDZ što će se događati sa općinama i županijama u Hrvatskoj? Pa sadašnji teritorijalni sustav je pokazao puno više prednosti nego mana. Treba jačati hrvatske županije, gradovi, većina gradova dobro stoji i naravno treba razmišljati o priči općina. Ovakav sustav može ostati na snazi, ali neke općine definitivno moraju ići u određenu reorganizaciju. Reorganizacija znači? Reorganizacija znači povećanje efikasnosti, kvalitete poslovanja i svega ostalog. Ali opet ne mijenjamo broj. HDZ je ovaj broj dobar. Gospođa Puljak? Totalno drukčije od drugih, ali pet regija i najviše 150 gradova i općina, čime bi smanjili broj karijernih političara za tri puta. Trenutno ih imate 11.300. Na ovaj način došli bi do brojke od 4.000. Kako bi ih skraćivali, rećete nam kasnije. Mm-hmm. Gospodine Čačiću? Kao što je poznato, naš program je objavljen već u temeljnim smjernicama pred 2 godine. 5 povijesnih regija plus 2 koje imaju svoj identitet, manje regije, Međimurje i Istra. Dubrovnik je jedna velika tema, međutim... Ali ako je to tema, onda smo već na 8. Naravno, nikakav problem nije u tome. Ne, velika tema, ali taj identitet Dubrovnika nije dovoljno naglašen, mm-hmm, po mom sudu. Ali što se tiče Međimurja i Istra, o tome nemamo šta dvojiti, tu su stvari potpuno jasne. Te manje podregije su u Austriji, isto tako 2 imaju, otprilike sličnih dimenzija, dakle nije to nepoznato, tamo gdje postoji taj snažni identitet. A općine? Što se tiče općina, graničnik je 100, pri čemu uopće ne mislim da treba ukidati preostali dio općina, treba ih deprofesionalizirati. Dakle, da pače, ugledni stomatolog ili automehaničar, neka izvoli biti načelnik općine, samo ne na trošak građana. Znači 100 profesionalnih općina, odnosno profesionaliziranih. To je okvir fiskalne izdržljivosti. Idemo do Osijeka, isto pitanje gospodine Salapiću. Što se tiče HDSSB-a, općine i županije, što će biti s njima? Već 10 godina govorimo o potrebi teritorijalnog preustroja Republike Hrvatske. Vjerujem da će mnogi promijeniti i vaši gosti u studiju mišljenje poslije izbora već 9.11. Smatramo da je ovo neodrživi sustav, preveliki broj kako državne uprave, 250.000 ljudi u državnoj upravi radi, lokalni sustav, županija nije pokazao svoju održivost niti funkciju, a broj općina definitivno i gradova treba razmotriti i smanjiti. Slažemo se da može ostati teritorijalno neka općina, ali ne sa profesionalnom upravom, sa velikom administracijom, službenim vozilima i sa troškovima koji se od 30 u nekim općinama, u nekima do 90% pokrivaju iz državnog proračuna. Te općine ne bi ni funkcionirale da nije ovaj dotacije državnog proračuna. Broj je sada nebitan, bitan je sadržaj toga. Dakle, forma je forma, sadržaj je sadržaj. Da li će to biti 100-tinjak općina, to ćemo vidjeti kada se slože sve poslije izbora na stol, koliki su troškovi, kolika je
stvarni trošak uprava općina, gradova i županija. Iako HDSSB dobije priliku, ja sam siguran da hoće, vjerujem da ćemo u budućoj vladi naći razumijevanje da Hrvatska ovakav sustav ne može financijski držati. I pojasnite nam samo tko će dan nakon izbora i zašto promijeniti mišljenje? Pa oni koji sad krivudaju sa svojim mišljenjima da ovaj sustav je fenomenalan, treba biračima znati hrabro i odlučno pogledati u oči i reći da smo stvorili sustav koji jede sam sebe, koji se financijski ne može održati, što će 250 tisuća ljudi u državnoj upravi, ne može država biti poligon za uhljebe političke, niti za nekakve ljude koji ne znaju što rade u stvari u politici. Smatramo da će buduća hrvatska vlada, gdje će HDSSB poslije izbora sigurno imati svoju ulogu, morati razumjeti naš program, a to je da konačno moramo stvoriti državu koja će biti i služiti narodu, a ne političarima i uhljebima i oni koji ne znaju što će sobom u političkom smislu i koji traže svoju sudbinu tamo gdje mogu nešto ušićariti. Mislimo da je došlo vrijeme da se promijeni, a onaj koji bude razumio program HDSSB-a i ono što tražimo godinama, taj je dobrodošao naš sugovornik, a mi ćemo znati procijeniti. Raspravljat ćemo i dalje tijekom emisije. Idemo sada do Pule. Gospodine Miletiću, koliko je pitanje regija bio kamen spoticanja u Kukuriku koaliciji i kako vi zamišljate u budućnosti županije, općine, odnosno regionalni ustroj Hrvatske? Pa prije svega, IDS se punih 25 godina bori za decentralizaciju Hrvatske i regionalni ustroj. Kukuriku koalicija sigurno napravila reda u državi, to je neosporno, međutim kad govorimo o planu 21. i 21. točci koja govori o decentralizaciji, sigurno s tim dijelom ne možemo biti zadovoljni. Hrvatsku je naprosto potrebno decentralizirati. Možemo se ogledati na razvijene europske zemlje poput Danske, Švedske, Njemačke, Švicarske ili se možemo ogledati na jednu Grčku koja je jedina osim Hrvatske centraliziranja u Europskoj uniji. Prema tome, bitno je spustiti odgovornosti, ali i ovlasti onoj upravi koja je najbliža svojim građanima, a to su gradovi, općine i županije. Mislim da je to preduvjet budućeg razvoja. Mi u IDS-u želimo da svatko ima pravo na svoje u ovoj državi. Broj općina, broj županija ili regija? Pa nećemo licitirati brojem. Za nas je sigurno Istra samostalna regija, o tome uopće ne želimo raspravljati. A drugi kriteriji koji trebaju zadovoljiti jedinice lokalne samouprave prije svega je ekonomska održivost. Treba vidjeti koje su to općine, odnosno gradovi koji imaju ekonomsku podlogu. Nakon toga dolazi sve ono drugo. Mislim da ekonomska održivost mora biti temelj na temelju čega možemo postoje govoriti o reformi lokalne samouprave. Koje nemaju, postoje li u Istri općine koje nemaju tu stabilnost, odnosno tu održivost? Pa postoji dio općina koji su u brdsko-planinskom području koji imaju određene poteškoće. Međutim, u Istri smo pokazali da znamo policentrično razvijati županiju, da ne govorimo samo, nego to činimo u djelima. Vidimo da brojne stranke sada pričaju. Znači, nisu sve općine niti u Istri zacrtane? Pa istarske općine su sigurno opravdale svoje postojanje. Sve. To možemo vidjeti od najmanjih općina do onih nešto većih. Neke općine imaju veće proračun od određenih gradova. Prema tome, istarske općine su sigurno opravdale svoje postojanje. Vraćamo se nakratko u Zagreb. Prvo kratko pitanje gospodinu Tolušiću i gospodinu Bauku. Jeste li se prepoznali možda u ovom vrludanju do poslije izbora? Pa ja mislim da politika HDZ-a konzistentna već 25 godina u vezi ovoga. HDZ je postavio ovakav teritorijalni sustav. Ponovo ću ponoviti. Puno više vrlina nego mana. Kad govorimo o broju jedinica lokalne regionalne samouprave, Hrvatska je apsolutno u sredini kad govorimo o državama članicama Europske unije. Isto pitanje vama. Mi smo na zadnjoj sjednici Sabora usvojili izmjene zakona o područjima općina, gradova i županija u kojima smo definirali mehanizam dobrovoljnog spajanja jedinica lokalne samouprave. To je jedan korak u cilju smanjenja broja jedinica lokalne samouprave koje to žele napraviti. Drugo, naglasak će, kao što sam rekao, biti na redefiniranju njihovih ovlasti, a ne na samom broju. Također želio bih samo dva podatka ispraviti. Dakle, broj karijernih političara, ako pod time smatrate one koji su direktno birani, je 1322 osobe na razinama načelnika, gradonačelnika, njihovih zamjenika, ne 11.000. Ako ubrojite vijećnike, županijske vijećnike, gradske vijećnike... Njih je 8354, ali sad je upitno da li se tu radi o karijernim političarima. Ja bih samo rekao priču Danske... U Danskoj ćemo posjetiti. Drugo, dakle, broj od 250 tisuća zaposlenih u nedržavnoj javnoj upravi. Tu su uključeni, dakle, i učitelji, i liječnici,
znanost, visoko obrazovanje. Broj zaposlenih službenika u svim jedinicama lokalne samouprave je negdje 12.000 plus minus. Dobro, nasmijeli ste se jednom trenutku, gospodine Čačiću. Na dobrovoljno spajanje ili? Na dobrovoljno spajanje. Naime, postoji cijeli niz rečenica koje se mogu izreći, da ništa ne znači, da prekrasno zvuče. Ne? To naravno gospodin ministar jako dobro zna, kao i ja, ovo je jedna od takvih. Jel? Dakle, naravno da se to desiti neće u ovom sustavu o kojem razgovaramo. Uvodno smo govorili o brojevima, to je forma. Činjenica je da je suština nešto sasvim drugo. Problem sa našim sustavom je da je on nečist, da imamo cijeli niz preklapanja, da dolazi do točaka gdje postoji mogućnost zaustavljanja procesa i da su štete, ne po onom što ja velim, ne postoji ni jedna analiza, ni financijska, ni menadžerska, ni sustav, sistemska koja je napravljena u svijetu, ne u Hrvatskoj, a koja to ne potvrđuje. Dakle, o tome ta priča uopće nije upitna. Je li onda pojednostavljenje? Dakle, mi moramo čistiti sustav. Naravno, to se može raditi u fazama, to je sasvim sigurno. Mi smo imali to u planu 21, u tom smislu gospodin Tolušić u pravu. HDZ je konzistentan u tom stavu. Ja smatram da je stav kriv. Ja smatram da je stav u velikoj mjeri doveo do ogromnih problema. Ali je konzistentan. Zašto je ta SDP točka 21? Nije konzistentan, samo da završim. Ne? Nije konzistentan zato jer je zaista potpuno jasno u planu 21 zapisano, jer sam bio jedan od autora, hvala Bogu, znam šta piše. Jel? Da mi idemo u regionalizaciju i decentralizaciju, to je A. HNS, koga sam tada vodio, je stranka koja je vrlo jasna bila u tome. Od dana svog nastanka, mi smo stranka koja radi na principu pet regija. Dakle, to je prvi dan, prvi statut HNS-a. Danas imamo izjavu gospodina Milanovića, županije nećemo ukidati, regije bi bile okusnica podjela. Ajmo čuti reakciju. Što je bilo s točkom 21? Nakon da će, vratit ćemo vam se. Dobro. Dakle, HDZ-ova vlada koja je konzistentna imala je dva programa. Decentralizacija, jedan je donesen 2004. a drugi je donesen 2010. i oba nisu. Dobro, ajmo mi o SDP-u. Da se samo, što se tiče plana 21... Odnosno točke 21. Ja sam, što se tiče točke 21, plana 21. Dakle, mislim da ću točno citirati da se radilo, da će se o temi teritorijalnog preustroja provesti široka javna rasprava. Dobre. I ja svake godine dolazim barem dva puta u otvoreno raspravljati o tome, tako to da šire rasprave od toga nije moglo biti. Ajmo sad samo što da vam ovo tiče, završi, što dakle. Se tiče, gospodin Čačić je, mislim, točno usmjerio, dakle, trebali bi pričati o sadržaju, a ne o formi. Da li će biti 5, 12, 24, 38 je u konkretnom slučaju manje bitno. Dakle, imamo 21 županiju i 400 i nešto općina, 120 i nešto gradova. Mislim da se jedna općina postala grad. Provjerite. Dobro. Da. Dakle, što se tiče toga, Hrvatska nije ni u evropskom vrhu, ni na evropskom začelju oko veličine lokalne samouprave. Prema tome, ovakav sustav može funkcionirati ako se puno bolje, ako se bolje organizira. Da završi, gospodin Čačić, pa idemo dalje. Da završimo o suštini. Dakle, evo, ovo što je rekao Arsen, o suštini razgovarajmo. Sustav moramo počistiti da bude funkcionalan, a suština je, naravno, novac. Ne? I on će po vama bio... Dakle, kad govorimo o supsidijarnosti, ne govorimo o nečem imaginarnom. Govorimo o pravu ljudi koji su izabrani da vode neke projekte, neke procese na određenoj razini, da na razini koja je maksimalno moguće bliska građaninu koji je birao, ima ovlasti. Dakle, 10-90 je sustav koji samo Grčka ima. To je sramotan sustav. Dakle, 10% od fiskalnih prihoda ostaje na jedinicama lokalne i regionalne samouprave, kod nas i u Grčkoj, a evropski standard je 30-70. Mi smo sebi u planu 21 zacrtali da ćemo se približiti evropskom standardu. Dakle, to je otprilike 20%. To je bitna promjena ovlasti. Zastanite sada tu da čujemo odmah reakcije. Gospođo Puljak, kako biste vi mijenjali stvari i ako su brojke samo forma, kako bi mijenjali sadržaj? Ma, ovdje ovako drago mi je slušati uvijek se ovako ove teme pred izbore. Ali čuli ste ministra Bauka, mi često se vraćamo toj temi. Da, često se vraćamo planu 21 kojega evo sad ga htjeli smo regionalizirati, sad više ne jer valjda su shvatili da nije baš zgodno riješiti se sve te svoje stranačkih ljudi koji su zaposleni u tolikom broju
tolikom broju županija, tolikom broju gradova i općina. I vlasti koji... dvije županije. Siguran. Tako da nije, nije to baš... Da, da, nemaju taj problem, ali je, kažem, i HDZ koji je postavio ovaj sustav, postavio ga, je li, ono, kako ga čisto... sad poništiti ako želite doći na svojih 5 regija i 100 općina? Pa jednostavno napraviti kriterije, dakle, kako će se formirati te regije, kriterije ekonomske održivosti, kriterije vlastitog prihoda, minimalan broj stanovnika, znači može se dakle prema tim kriterijima odrediti povijesne regije sa gradom Zagrebom i 150, do 150 gradova, znači, i općina. Znači postojeće općine resetirati? Da. Znači li vam šta teritorijalni ustroj koji je bio do 92. kada je bilo 100 i nešto općina? 100 i nešto općina. Pa ne, voditi se isključivo dakle ekonomskoj održivosti i prema tome dakle postaviti novu mrežu, ali ne voditi računa samo dakle o teritorijalnom, dakle nego i decentralizaciji, dakle i prenosu ovlasti dakle na niže strukture, ovo kako smo rekli, koji su bliže građanima i postići ove brojke 30-70. Ja bih samo prokomentirao iznenadnu veliku ljubav premijera prema, pogotovo prema hrvatskim županijama, koje odjedanput su njemu bitne, zadnjih očito 2-3 mjeseca. Pomalo me, na vlasti, da, znam... pomalo me od tog malo boli želudac, nažalost moram reći, iz razloga što u 4 godine ovog mandata premijer naš nije našao niti jednom za shodno primiti hrvatske župane. Ima vremena za tač, za pepermint, ali za primiti 20 hrvatskih župana nema. Ali eto, jako nas voli i županije su mu jako bitne. Mislim, tako da toliko vjerodostojnosti... Zašto je HDZ protiv regija? Hrvatska ima 20 regija, plus grad Zagreb. Dobro. Županija je jedinica regionalne samouprave. Dobro. I nije HDZ protiv regija. HDZ samo smatra da ovaj sustav je dobar, da može biti bolji, da mu treba povećati efikasnost, produktivnost i kvalitetu, i ne vidim razloga zašto ga mijenjati. Ajmo čuti odmah reakciju gospodina Salapića u Osijeku. Možda na primjeru upravo Slavonije, zašto vi smatrate, ako možete na nekim konkretnim primjerima, da ovakav raspored nije dobar. Čuli smo gospodina Tolušića, on smatra da ga treba samo unaprijediti. Pa jedno je bilo stvaranje općina, gradova i županija uspostavom samostalne Hrvatske države, a jedno je danas 2015. godine kada smo postali članice Europske unije, kada sustav potpuno drugačije funkcionira. Gospodin Tolušić vjerojatno bi drugačije govorio da HDZ nema većinu svojih župana u županijama. Mi nismo bili da se županije ukidaju, nego da se preustroje. Županija, odnosno regija, budućih 5 ili 7 regija se može zvati županijama, da sačuvamo taj povijesni identitet naziva županije, ali da neke županije niti funkcijom, niti granicijama kojima graniče, imamo Ličko-senjsku županiju, imamo područje Zagrebačke županije, gdje sastavnice županijama baš u ničemu nemaju veze jedna sa drugom. Dakle, tu treba biti realan, trebamo sagledati danas vrijeme u kojem živimo. Mi u Slavoniji imamo bezbroj jedinica lokalne samouprave, malih općina, koje bez pomoći države ne bi funkcionirale. Ono što je pošteno, ideja oko regija, došla je iz HDSSB-a i mi držimo vlast u Osječko-baranjskoj županiji i prvi smo to pitanje potaknuli. Prije svega, koliko je to milijardi kuna godišnje dotacija iz državnog proračuna, da li se taj novac može drugačije usmjeriti, da li ga možemo potrošiti u gospodarstvu, bez da se niko ljuti, bez da iko misli da mi sada želimo... Ajmo sad, rekli ste da se niko ne ljuti. Kako koje... na terenu? Samo sekundu. Kako na terenu u Slavoniji organizirati spajanje 2-3 siromašnih neperspektivnih općina? Očekujete li tu otpor ili stanovništva ili manipulaciju? Ono što je najvažnije je da našim građanima u općinama ništa ne smije nedostajati. Dakle, taj servis lokalne uprave mora biti dostupan svima. Ima i naših načelnika općina koji dolazi iz HDSSB-a, koji postavljaju pitanje stranci zašto imamo takvo mišljenje. Niko se neće po zakonu koji je ministar Bauk predstavio dobrovoljno udruživati u nekakve dobrovoljne formacije da se općine grupiraju pa da imaju nekakvu formu dobrovoljnosti. To je nemoguće. Dakle, ljudi se boje da će izgubiti identitet svoje općine ako se općine okrupnjuju dobrovoljno ili da se ukidaju. Ne radi se o ukidanju, o gubljenju nekakvih ovlasti. Općina treba biti servis. Što će vama administracija, službena vozila, djelatnici, ako vi morate i dalje putovati 30 do 50 km dalje da biste sve administrativne poslove obavili u nekom većem središtu. To je osnovna funkcija. Dakle, dobrovoljnost zadržati, identitet zadržati, ali funkcionalnost i ekonomske razloge svesti u ono što se kaže razum, da ta općina, taj servis lokalne uprave ima dostupnost građanima, ali ne preko broja. Idemo,
idemo na sekundu sada do Pule. Idemo sada na sekundu do Pule. Gospodine Miletiću, profesor Koprić je jednom gostujući na HRT-u rekao da sve preko 5 regija nije prirodno i da ako dozvolite 6, 7, 8, za čas ćete ponovno biti na puno više njih. Odnosno, čak kad su se crtale današnje županije, počelo se, ako se ne varam, sa 10, pa smo završili na volko na koliko smo završili. Što bi Istri smetalo, recimo, da bude dio neke šire regije koja bi obuhvaćala, recimo, i Kvarner? Pa prije svega mislim da je neozbiljno licitirati na taj način koliko nama regija treba, da li je to 4, 5, 6 ili 7, da li nam treba 100 općina, 150 ili 100 gradova ili 50 gradova. Mislim da je puno bitnije govoriti o sadržaju. Uzmimo primjer našeg svakodnevnog života. Mi kad se ujutro ustanemo imamo higijenske potrebe, tko osigurava vodu, tko osigurava odvodnju. Vozimo dijete u vrtić, u školu, tko o tome skrbi. Ukoliko se desi neki problem u prometu, tko o tome skrbi. Prema tome, 90% potreba građani ostvaruju na lokalnoj i regionalnoj razini, a nažalost samo 10% ukupnih fiskalnih prihoda od ukupnog fiskalnog kapaciteta završava na toj lokalnoj razini. Ja ću ipak inzistirati ono na svom pitanju. Čačić rekao, ja ću ipak prije nego što se vratimo... I ono samo, dozvolite mi, da... Ono što je gospodin Čačić rekao, 10-90, da, to je točno. Ali nemojmo zaboraviti da u tih 10%, 5% otpada na grad Zagreb. Prema tome sve općine, svi gradovi i sve županije mimo grada Zagreba raspolažu samo sa 5% fiskalnih prihoda i to je u principu sramotno. Ipak ću inzistirati na pitanju, zašto vidite recimo potencijalno problem da Istra bude uklopljena u neku veću regiju? Pa nama to naprosto nije prihvatljivo. Mi imamo svoj gospodarski osnov, mi imamo svoju povijest, imamo svoju kulturu, svoju multietničnost, nešto što godinama baštinimo u našoj županiji. Mislim da smo jedina županija koja ima svoj statut, svoju svečanu pjesmu. Prema tome, nemojte dirati naš identitet, pustite Istru na miru, Istra će napredovati, napredak Istre, napredak Hrvatske. Je, vraćamo se... Može. To sam rekao na njihovoj županijskoj skupštini, to je koliko god bude jedinica regionalne samouprave u Hrvatskoj, od 2 do 50 Istra će biti jedna od njih. Prema tome, sama ova... To zbog koalicije... Sama ova rasprava pokazuje da ne treba nametati ljudima nešto što neće. Dobro, ne trebaju dakle, nametati, ali je li zapravo možda tajna u ovome što je rekao gospodin Čačić, kada bi zapravo općinama i županijama ostajalo više sredstava? Je. To sam ja rekao u prvoj rečenici, dakle da u okviru postojećeg okvira da će naglasak biti na redefiniranju nadležnosti. To govori i HDZ i prema tome to je očito nešto oko čega sad... Ajmo onda pojasniti što to znači redefiniranje nadležnosti. To znači da se od neke od nadležnosti koje danas ima država mogu prenijeti na županije i na velike gradove i da se neke od nadležnosti koje imaju županije mogu prenijeti na velike gradove na izmjene posebnih zakona. Također to znači da se mogu propisati kriteriji po kojim bi se redefinirao profesionalni status izabranih dužnosnika u jedinicama lokalne samouprave. Sad ćete sve to morat prevesti. Ajmo krenuti od ovog kraja. Što to znači redefiniranje statusa izabranih? Redefiniranje statusa to znači da će se propisati kriteriji koji bi se naravno primjenjivali od sljedećih lokalnih izbora 2017. godine, da ljudi kad se kandidiraju to unaprijed znaju, da neće moći svi načelnici i njihovi zamjenici biti profesionalci. Ili da će moći biti jedan od njih, ili da neće moći biti ni jedan ukoliko ako općina ne zadovoljava određene kriterije. To je prvo, i to će onda možda potaknuti da se udruže ili ih neće potaknuti. Ili će možda biti volonteri. Ali ajmo se vratiti. Što se tiče ovlasti, dakle nešto od onoga što danas radi država. Naprimjer? Evo ja sam spomenuo iz djelokruga ministarstva uprave registracija udruga, na primjer. Dobro. Može danas to radi grad Zagreb, to može slobodno prijeći u ovlasti županije. Sa gospodinom Tolušićem sam razgovarao o matičnim uredima, jer grad Zagreb danas to već radi, poslova državne uprave, i da sad ne idem u druge resore. I ono što je pitanje forme, dakle, državna tijela su već organizirana po principu u pravilu 5 regija i stoji nešto ovoga ispod. Ali to nisu jedinice samouprave. Dakle, to su nekakve upravne cjeline. Imamo, dakle, HZZO je organiziran tako, Zavod za zapošljavanje, Porezna uprava i sva druga država... Zato što ste ih vi tako organizirali. Pa moj stanovnik u gradu Orahovici više nema sud. I putuje na sud u Slatinu, konkretno kad govorimo evo sad. Pravosuđu, dakle, molim, iz Crnca, iz Čačinaca, iz Denaca, iz Orahovice plaća ono što ste vi donijeli pod formom regionalizacije, racionalizacije i on gubi.
Ali to nije poanta. Ide u središte. Pa što nije ostao, što ste ukrili sud u Orahovici? Pa vrlo je lako uočiti koliki su troškovi, šta je organizacija bolja. Država i decentralizacija, to je činjenica. Ali ona bitna za građane, za pojedinca, za baku u Crncu. Znači, baka u Crncu mora imati istu priču i istu mogućnost kao Čačić, Tolušić ili Bauk. A vi, ovo što ste napravili zadnje 4 godine, kaos u sustavu. Samo da ćemo reagirati. Ne, imate isto više županija kad birate Čačića. Ajmo baki u Crncu. Mi smo to izmislili. Zato od HDZ-a je županija na nacionalnoj razini. Ali samouprava je samouprava. Demagogija je izmišljena u trenutku kad je počela politika. Oko bake, da ćemo što ste htjeli reći. Oko bake, trošak suda u Čačićima, Orahovici i ne znam gdje još, u cijelom nizu naših sudova tamo na sjeveru, ova država, ovo gospodarstvo ne može platiti i ne smije platiti jer mi smo sutra mrtvi. Mi više ove dugove plaćati ne možemo, mi ne smijemo uzimati ih, mi smo prošli već taj snowball, mi ulazimo u smrtonosni zagrljaj državnog parazitizma i priče šta bi sve mi htjeli da nam... Je li ovo Orahovica demagogija? Dozvolite. Iselite Orahovicu, preselite onda u Varaždinu ili Zagreb. Ma slušajte, u Varaždinu isto tako postoje. U Varaždinskoj županiji postoje cijeli niz malih sudova koji su ukinuti gdje ljudi isti takav argument iznose. Ja im otvoreno kažem u oči. Ljudi, to mi ne smijemo izdržati. Ja nisam demagog. Ja konkretno govorim za Orahovicu. Niti jedan djelatnik suda u Orahovici. Ali ja imam takve sudove u Varaždinskoj županiji isto tako. Putuju u Slatinu, plaćaju im se putni troškovi ili u Viroviticu. Znači, nitko nije dobio otkaz. To ne znači da je to dobro. Šta smo s tim napravili? Dobro. Ja ne znam što ste može to polko. Moji građani su izgubili. Ovaj drugi dio argumenta župana je u redu. Ma mogu li samo... To ne potvrđuje ono prvo. U područjima i sjedištima sudova je donesen i također za vrijeme HDZ-a gdje su neki sudovi ukidali, pa su gradonačelnici gradova... Dobro, ja gdje se ukidali sudovi su glasali protiv, pa je skoro pao zakon. Ono, morali su... Mogu li samo uskočiti oko ovoga kad se priča o ikakvoj reorganizaciji? Dođemo do toga, ali svako selo hoće svoj sud. Ne dirajte moju županiju. Ne dirajte moju i tako dalje. To je bit decentralizacije. Ali opet stoga, zato što ima zadnjih 20 godina, ne pričamo na temelju ikakvih dokaza. Nema Excela, nema brojki, nema analiza nikakvih, nego ajmo svak svoje selo organizirati u općinu, u grad i tako dalje. Postoje jasne analize šta je racionalno. Zašto ih nismo primijenili? Pa evo, počela je vlada sprovoditi, gospodin Tolušić veli zato je vlada počela napola. Formu je mijenjala, a sadržaj je ostavila. Ivan Matić Nević, unatoč razumljivim sentimentima stanovnika neuspješnih teritorijalno ili ljudima premalih općina i gradova, poglavito višegodišnjih gubitaša, iste treba ili ukidati ili pripajati većim i uspješnijima. Okrupnjivanje je nužnost jer Hrvatska je presiromašna da godinama održava na životu gradovi i općine koji se ne mogu sami financirati. Mate Sljepčević, mislim da bi se trebali podijeliti na 5 regija kao Danska. Blaž Braco Karlović, sve općine koje se ne mogu samostalno financirati treba ukinuti. Povećavaju se komunali, odvoz smeća, voda, ima namete kojih nigdje na svijetu nema. Kako koja stranka dolazi na vlast, postavlja svoje poslušnike, narod plaća. Mi imamo 2500 manje. Marko Rozić, rećete što poslije komentar. Njemačka se dijeli na 16 saveznih zemalja, treća gospodarska sila, daleko najjača zemlja Europe. Ne želim uspoređivati Hrvatsku i Njemačku, ali u ovom najvažnijem ekonomskom smislu Hrvatska može samo napredovati ukoliko umjesto županija napravi nekoliko regija, unutar njih nekoliko gradova i tako dalje. Vi ste spomenuli slučaj Danske da biste ga htjeli komentirati. Ono što sam ja pronašao o Danskoj je da se 5 plus 5 godina je trajala transformacija, suglasnost svih političkih stranaka, više mandata, rezultat sa 1000 lokalnih zajednica, nazovimo ih tako, na 98. Odlično. Sve pet, apsolutno se slažem. Ja ću vam sad reći 5 drugih primjera. Vratimo se na Njemačku. 16 saveznih zemalja, to je što Hrvatska nema. To je ta razina regija. 343 županije, 117 gradova i 13400 općina. Ajmo Danska. Ajmo Danskoj. Danska. Je li to pama dobar ili loš primjer? Ja sam bio na... Proveli smo 3 sata danski veleposlanik i ja u razgovoru oko toga i on sam ima recimo puno upitnika na glavom u vezi sustava. Ovdje što ne vidite, u 5 regija je ostalo 5 bolnica. Odlično. Sustav se racionalizirao, postoji javni prijevoz,
koji je besplatan. U Crncu ne postoji. Stvar nije jednoznačna. U Sestici ne postoji javni prijevoz. Lupam bez veze sad. Ne, ne, ali istina. Nema, razumijete. Ja jesam za da se mi ustrojimo kao Danska s tim standardom i sa svim tim što trebamo imati. Ja samo želim iz pozicije župana, načelnika, gradonačelnika ili neko od kolega iz pozicije nekog ko brine o građanima, da moj građanin dobije kvalitetu. A vi mislite da kvalitete nema? Ako prepišemo danski sustav, ja ću se ponovno vratiti na moju županiju, to mi je najlakše, i ukinemo bolnicu u Virovitici, koja ima 650 zaposlenih, na nju gravitira 100.000 ljudi. I uspješno sam upraviteljicu. Potom, potom. Ako ukinemo bolnicu... Da, ukinemo bolnicu u Virovitici, pripojimo je Koprivnici, evo, ili Varaždinu, meni potpuno svejedno. Biće malo teško. Ako vaše dijete bolesno, zato što smo mi racionalizirali stvari, teško bolesno, smrtno bolesno, ima možda 20 minuta života, možemo spasiti to doktor u Virovitici koji je 5 minuta od njega, a više ga nema, i vozite ga u Koprivnicu. To je, čini se, glup primjer, ali vrlo životan primjer. Dobro, a je li možda i predramatičan, odnosno ja pretpostavljam da to ne bi značilo ukidanje hitne pomoći u, ili nekog manjeg ili jačeg doma zdravlja? Ili jačeg doma zdravlja u... Ostalo je 5 bolničkih velikih centara. Dobro, ostali su neki domovi zdravlja ili nešto što slično tome? A ostalo je, vjerujte mi, sve ono što daje Danskoj puno višu razinu zdravstvene uloge usluge od Hrvatske. Gospodin Puljak, samo ne, nemoj mogu potrebljavati argumentaciju. Kad govorimo o ovom broju zaposlenih, evo, neki dan sam čitala, znači 480.000 ljudi je zaposleno u danskim gradovima i općinama. Ali zašto? Zato što su decentralizirane ovlasti. Znači, nije, inače ova regionalna... Samo ova, da imate sliku. Samo da imate sliku. Kod nas je omjer 10-90 svima, od toga pola Zagrebu, dakle 5 svima, a 5 Zagrebu, a 90 državi. U Danskoj je 40% državi, a 60% na lokalnoj razini. Dakle, oni sebi mogu priuštiti ovo. Dobro, o čemu onda govorimo. Onda ćemo zaključiti da Danci nemaju problema ako se djeta. Drugi sustav je potpuno orijentiran ka decentralizaciji i lokalnoj samoupravi. Ne, dakle, cijeli sustav... Ali svi novci su centralizirani. Tu ste potpuno... Dakle, mi imamo negdje 9 milijardi kuna u Hrvatskoj na razini proračuna Ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta za plaće, od čega je najveći dio za osnovno i srednje obrazovanje, čiji su osnivači županije. Dakle, samo je pitanje hoćemo li i veliki gradovi. Pitanje je hoćemo li ljude zaposlene u školstvu, da li ćemo tretirati kao zaposlenike županije ili zaposlenike države. Nije istina. To je jedna bezočna laž. Ne? Da se tu razumijemo. Ne? E, o tome smo nas dvojica već jedan put raspravili, pa smo se, evo, oko toga smo se složili odmah. Ne? Što je teško i to je Arsen, to je teško za pretpostaviti, ali recimo oko ovoga, jer je to tako jednostavno. Ne? Ajde. Račan je jedini čovjek, ne bi čovjek vjerovao, onako sporiji malo, ne? Koji je uspio napraviti pokret i odluku u smjeru decentralizacije. Napola, ali je napravio. Do tada nije ni zdravstveni, ni obrazovni sustav bio na razini županija. Država ga je držala. On je doveo to na razinu županija, ali nije prenio izvorne prihode. Drugim riječima, tu je poanta. Dolazi protočni bojler. Tu dolazi do problema, ne? Tu dolazi do problema. Država je zadržala sve vlasti, i HDZ-ova i SDP-ova, mogućnost da drže ucijenjeno svaku županiju, jer najprije novac ide u Zagreb, pa se vraća, ovo ćemo rasti na zdravstvo i školstvo. U prevodu, to vam je pozicija kao da je on na radu na određeno vrijeme, a ja na neodređeno. Imamo istu plaću, ali on ne može kupiti stan, a ja mogu. Dakle, županije nemaju mogućnost strateški upravljati ključnim idemo, idemo polugama, naše županije, jer ne mogu uzeti kredite, ne mogu predvidjeti šta će biti za 15 godina. Ali isto je, tako pregovore sa sindikatima školstva i prosvjete vodi država, a ne vode župani. I pitanje je kakva bi... Pa što ne vode? Pitanje je kakva bi razina školstva bila da se ide po uno... Samo sekundu, molim vas. Gospodine Salapiću, na primjeru konkretno, gdje bi se štedjelo ako smatramo da preustrojem u kojem biste vi voljni sudjelovati ne bismo ukidali razinu zdravstvene zaštite, razinu obrazovnog standarda i tako dalje, gdje onda štedimo? Pa moramo prije svega štediti na broju ljudi koji radi u tome sustavu. Mislim da je to preveliki broj. I govorite to se o obrazovanju i zdravstvu ili o lokalnoj samoupravi? Nekako, obrazovanje, govorimo o lokalnoj samoupravi sada i o broju zaposlenih po ministarstvima, po državnim agencijama, nepotrebnim agencijama i po velikom broju ljudi koji ne zna što radi u tim sustavima. Gdje u općinama što se tiče općina, dakle,
Dakle, u općinama trebamo štedjeti ako ćemo okrupnjavati općine reformom istinskom, onda nećemo imati toliki broj profesionalno zaposlenih ljudi u općinama koje nemaju svoju funkciju u smislu efikasnosti usluge prema našim građanima. Dakle, građani neće ništa izgubiti. Ono što ćemo smanjiti, to je broj administracije, troškova na onim službenim vozilima, troškova na svemu onome, više od 50% nekih proračuna se troši na plaće zaposlenima. Da li ta općina ima funkciju prema svojim građanima, to će biti najvažnije pitanje. I to nije da se ikoga plaši da će se poslije izbora nešto drastično dogoditi, trebat će više godina, možda i cijeli mandat ove nove vlade da se stvari urede, ali sigurno ćemo se zalagati za to i to će biti jedan od ključnih uvjeta HDSSB-a ukoliko dođemo u priliku poslije izbora da sustav mora biti funkcionalan i efikasan i da toliki broj ljudi u sustavu koji ne zna što radi, nema nikakve koristi, neće moći egzistirati više nakon izbora. Ako stranke koje dobiju većinu budu u tome vidjeli i prepoznali svoj interes politički program, mi ćemo u tome sudjelovati. Dakle, ne želimo plašiti ljude da će nešto izgubiti. Mi smo sad cijelo večer pričali o tome sustavu, došlo se do sudova i malo se priča širi, dosta su gosti bučni u studiju, pa mi ovdje malo dalje od Zagreba slabo to možemo čuti, ali ono što je sigurno interes svih, ja se nadam u studiju i u Puli, da trebamo sjesti kad prođe ova galama oko izbora, ne sa floskulama i porukama koje niko ne razumije, nego konkretno koliko se novca troši, da li to država može izdržati, kako možemo efikasno stvoriti sustav, jačati gospodarstvo, tražiti radna mjesta. Moramo sada do Pule, nećemo ni gospodina Miletića. Ako ne budemo mogli, neće imati partnera u nama. Gospodine Miletiću, meni se čini da ste vi večeras jedini koji mislite da, barem na primjer istarskih općina, su one sve položile ispit. To znači da smatrate da u Istri nema prostora za štednju, nego ste jedino zainteresirani za povećanje prihoda koje ostaju na lokalnoj razini, ili... Pa gledajte, mi 25 godina štedimo. Istra je jedna od rijetkih županija koje godišnje uplaćuje preko 800 milijuna kuna više u državni proračun nego što je se vraća. 800 milijuna kuna, to je jedna nova opća bolnica. To je dovršetak Istarskog ipsilona. To su ogromni novci. I tako svake godine, dugi niz godina. Prema tome, kada bi sve ostale županije ostvarivale suficit, a nažalost uz Istru ih je samo još troje plus grad Zagreb, tada bi u Hrvatskoj bilo puno bolje. Mi moramo više razmišljati zašto je unutrašnjost Istre, koje je nekad bilo područje raseljavanja, danas magnet za življenje. Zašto damo da naši građani mogu ostvarati gospodarsku djelatnost, poljoprivredu, turizam? Moramo se to zapitati. Kako smo mi to sa tim istim okvirima uspjeli razviti. Ok, neko će reći niste imali rat, ali rat je daleko iza nas. Trebamo se okrenuti budućnosti i otvaranju novih radnih mjesta. A mi smo u Istri to s ovim skromnim sredstvima znali napraviti. Idemo čuti, gospodina Čačića, htio je nešto komentirati. Krivo postavljate pitanje. Dakle, ne polažu ispit općine, nego polažu ispit njihova vodstva. Ako je vodstvo bilo uspješno, bit će i općina uspješna. Ako su izabrali loše vodstvo, bit će i općina loša. I to je cijela filozofija. Je li to pravilo koje može vrijediti za sve općine? To vrijedi pravilo za sve općine. Gospodine Čačić, htjeli se komentirati iz Pule? Da, Arsen, ovo što veli. Naravno, problem je naših načelnika, gradonačelnika, župana, pa i ministara, da misle da svatko to može biti samom činjenicom da je u poziciji da to troši tuđi novac. Uloga izvršne vlasti nije da troši tuđi novac, nego da sa minimalnim javnim sredstvima kreira što povoljni rezultat. U različitim formama, recimo, da ne spominje, europski fondovi, zone, i tako dalje, edukacija. Dakle, potpuno krivo. Trošiti zna tuđe novce svaki bedak. Ne? Dakle, to nije sporno. Ne? Zato su ljudi važni. Ne? Zato su ljudi važni. Pa se ispiti polažu u velikoj mjeri preko ljudi. Ovo što veli Arsen, u velikoj mjeri. Ko vodi, ne? A šta su istarski prihodi, da se raščistimo. O tome sam već jedan pot govorio u Rijeci. Ne? 15 milijardi ukupno viška. Od toga je 13 iz Zagreba. Pa ne slučajno, ali je sustav tako postavljen. Ne? Dakle, kad bi svatko, ono sve što vi, svi drugi su manjak, osim Zagreba, dobre, Rijeke i Istre. Ne? Dobre. Svi drugi kao primaju. Ma možete si misliti, ne? Da izbacite TDR, koga recimo BAT, dobre, koji je prebacio jednu tvoju tvornicu sad, nedavno, ne? Dobre. Iz Irske, tog trenutka Istra je u minusu do Boga, ne? Do Boga u prihodima. A šta znači? Povećali su se trošarine neki dan na cigarete. Tog trenutka Istra kao daje više u centralni budžet jer su se povećale trošarine.
Ko plaća trošarine? Ja koji pušim. Svi koristim. A bolje da ne vjerujem to pred mladim ljudima. Dakle, taj pristup je krivi. Ja se snažno zalažem za regionalizaciju, snažno za decentralizaciju, ali ovo su krivi argumenti. Da čujemo reakciju. Ma, samo ću jedan primjer iz Splita. Ovo govorili ste, bitni su ljudi i tako dalje. Iz Splita, u Splitu, dakle, gradom upravlja 500 ljudi. 500 ljudi, ja mislim, može Berlinom upravljati, ne gradom Splitom. Ja? Znači, svaki novi gradonačelnik, ako dođe, dovede svojih 20, 30, 40 ljudi koji su zaposleni na stalno radno mjesto. Ja? Znači, kako dolazi u zadnjih 10 godina, svak po 20 svojih, eto, dođemo na tako jedan sustav, respektabilan broj. Jel tako? I, recimo, čujemo od gradonačelnika, ja sam dobio odgovornost na izborima, imam odgovornost i mogu raditi šta hoću, jel? Ali kad pogledamo Split, evo sad opet se Split vraćam, troškove, neki dan, nedavno je vlada kazala ukidat ćemo turističke zajednice koje se ne mogu samo održavati. Ali kad gledate koliko Split troši na zaposlenike, materijalne troškove zaposlenika, po tim kriterijima trebalo bi ga ukinuti. Ukinuti grad. Ali recimo, kako mislite osvojiti podršku birača pod pretpostavkom da svi ostali dio podrške ostvaruju na način da zapošljavaju svoje lojalne? Pa mislim da je građanima stvarno više dosta zadnjih 20 godina širenja ove mreže podobnih i stranačkih kadrova. Je li to da vi hvalite vladu što je smanjila broj zaposlenih u državnoj službi za 2500 ili je to... Pohvale, ali hvala. Niste napravili do kraja. Znači, imamo dosta koraka koji niste napravili do kraja. Trebalo je puno više. Uvijek se, dakle, priča se, dakle, pred izbore, evo sad mi ovdje, jel, sjedimo, pričamo, razglabamo, decentralizacija, regionalizacija i tako dalje. Međutim, evo, doslovno kad se dođe iza izbora, sjetimo se i onda sve to pada u vodu. Moram njemu postaviti jedno vrlo bitno pitanje, jer je ostalo visjeti zapravo, kada je rekao gospodin Čačić, da je demagogija izmišljena zajedno s politikom. Je li zapravo činjenica da političari izbjegavaju suočiti građane s činjenicom da standard u mnogo čemu koji imamo ne možemo financirati? Mi ga moramo financirati. Ja ću se, recimo, Virovitičko-podravska županija ima 38 zaposlenih. Najmanja županijska uprava u Republici Hrvatskoj. Znači, ne dobivamo glasove što smo zaposlili 500 ljudi. Dobre. I tamo HDZ redovito dobiva 50%. Očito tamo valjamo za te ljude u toj županiji. Ja sam danas bio u općini Mikleuš, što je usput sretan dan općine svim mještanima. Općina ima 2 zaposlena, načelnika volontera, svake godine bezuvjetno mišljenje državne revizije. Vrhunska općina, 1500 stanovnika, to je malo. Imala su proračun 2,5 milijuna kuna. Jel to onda znači da se slažete s gospodinom Bauhom? Samo da dovršim. Na neki općinari polažu ispita, neki ne. Samo da dovršim. Ovaj, nažalost, ispravljen da ne polaže, vrhunski je načelnik. Vlada ga je ubila u općinu Mikleuš s poreznom reformom, ukinula mi je područje posebne državne skrbi, od tih 2,5 milijuna kuna smanjilo mu se prihod na 2 milijuna, 500.000 kuna mora vratiti povrata poreza. Ukinimo sutra općinu Mikleuš, nema problema. Građani, mještani općine Mikleuš, treba vodovod u Balincima, treba, tamo imate, ne znam, NK, Dinamo iz Četekovca, imate DVD, imate KUD, imate... Nešto o čemu veliki neće misliti? Ne, hoću reći da tim građanima ovi troše, znači uprava općinska troši 200.000 kuna godišnje. Ukinimo to. 1500 stanovnika ima minimalne potrebe 2,5 milijuna kuna da tamo žive. Da imaju zimsku službu, javnu rasvjetu. To je poanta. Poanta je da nema, i mi se svi slažemo ovdje, svi. Samo da ćemo ja neću nabrajati sva bračka naselja, šta im treba, jedino ću se dobro da nisu smanjili broj trajektnih linija. Dakle, nije točno da političari izbjegavaju demagogiju, jer smo imali jednu vrlo direktnu najavu Doline suza u ovoj izbornoj kampanji. Prema tome, to je potpuno nepotrebno bilo. Dakle, to je zadnje jedna... sekunde teku rečenica, ako imate još nešto, i onda gospodin Čačić. Ok, dakle, Sabor je u lipnju donio strategiju razvoja javne uprave. Sve što je ovdje večeras rečeno dokaz je da strategija dobra i da će nova vlada provesti. Zadnjih par dana slušam intenzivno nešto gdje nam gospodin gradonačelnik Metkovića tumači kako se vodi država. Dobro. Metković je grad veličine Novog Marofa. Dobro, ima velike probleme. 50% više zaposlenih
i 100% više troši na plaće od novog Marofa, a pri tome ima 50% veći budžet. Zašto ćemo na ovome naše vrijeme dakle, isteklo? Dakle, nemojmo prodavati demagogiju, ajmo pogledati brojke. Gospođo Puljak, naši gosti u Osijeku i Puli, hvala vam na sudjelovanju emisiji. Dragi gledatelji, vama pak hvala na pozornosti. Bilo ovo još jedno Otvoreno u ime cijele ekipe. Laka vam noć.